Bog svima i dobrodošli u još jedan recipeci video recept. Prije nego što krenemo nešto fino mučkati, kuhati, mjesiti, pretplatite se na recipeci YouTube kanal i kad to napravite odmah stisnite i ono malo zvono za obavijesti kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim recipeci receptima. A sad se bacimo na posao. Danas ću vam pokazati kako napraviti brza peciva sa praškom za pecivo. Sve što mi treba nalazi se ovdje ispred mene. Znači, prije nego što vam krenem reći mjere, moram vam reći da je mjera čaša od 200 ml. Znači, ne treba vam čak ni vaga za ovaj recept. Sve na istu čašu. Znači, 5 čaša glatkog brašna, 1,5 čaša tekućeg jogurta, 1 čaša kiselog vrhnja, 1 čaša suncokretovog ulja, 2 vrećice praška za pecivo, bilo kojeg, 1 žličica soli i 1 žličica šećera. Za početak moramo sve suhe sastojke ovako zajedno spojiti. Znači, i brašno, i sol, i šećer, i prašak za pecivo. Pa sve skupa izmiješati. Vidite i sami da to već radim u ovoj svojoj posudi koju ću tamo namontirati na kuhinski stroj, jer ću smjesu za početak izraditi sa mikserom. I sada kada su se suhi sastojci svi ovako spojili, odmah ću tu staviti i ovo sve ostalo, znači kiselo vrhnje, jogurt i suncokretovo ulje. Tako. I idemo sa sve to skupa sjediniti. Sada kada se tijesto ovako lijepo spojilo u mikseru, idemo ga još malo izraditi rukama na radnoj površini. Svakako si osigurajte ovako malo brašno pokraj, da vam se sve skupa ne bi lijepilo. Iako neće se lijepiti jer tijesto je baš ovako fino i podatno, stvarno ima dosta ulja u njemu, pa se neće niti zalijepiti. Ali tijesto mora biti fino i glatko. Sada, kada smo tijesto lijepo ovako izmijesili, znači dovoljno je doslovno izraditi ga rukama 1-2-3 minute, nema potrebe duže, formirati od njega ovako malo deblji valjak, jednostavno zato da bismo lakše ga izrezali na podjednake komade, ali cilj nam je dobiti peciva iste veličine. Znači, od ove količine ja obično radim 8 duguljastih peciva, pa ću podijeliti na 8 dijelova. I sada svaki dio, opet na malo pobrašenoj radnoj površini, preraditi ovako rukama i zarolati ga u malo manji valjčić. Evo ga. Znači, mi na ovaj način u stvari radimo oko nekakve duguljaste kifle. To. Sad, pripremite se u jedan veći tanjur palentu, znači kukuruznu krupicu. Svaki valjak koji smo ovako formirali, jednostavno ga uvaljati u krupicu. I vidite da se ona zadržava na tijestu, zato što u tijestu ima dovoljno ulja. Znači, nećemo tijestu premazivati baš s ničim. To, pripremite si naravno i veliki lim za pečenje, obložite ga papirom za pečenje, ako nemate papir, premažite sa malo masnoće. Znači, ovako formirane male valjčiće odlagati u lim za pečenje, u razmacima. Znači, na isti ovaj način napraviti sve isto sa preostalim tijestom. Znači, ovo uvaljavanje u palentu je opcionalno. Evo, ja sam to ovako napravila prvi put i ispali su mi fantastično, jer palenta učini da se peciva prilikom pečenja onako lijepo raspucaju od gore. A i onako fino su krckala, vidit ćete i sami kada budete probali. Mislim da bi također jako dobro ova peciva ispala da ih recimo na isti ovakav način uvaljate možda u mak. Probajte se malo poigrati, ja nisam probala, ali moglo bi biti fino. Ili možda čak u sezam. Mada, sezam su sjemenke pa bi možda i otpadale sa ovoga, ali vrijedi probati. Znači, probajte, javite ako vam je uspjelo i svako javite kako vam je ispalo. Kada smo formirali sada sva ova peciva,
idemo ih ispeći. Pečnicu treba zagrijati na 180 stupnjeva, oni se peku ravnih 20 minuta. Vidite da sam ih složila u razmacima, što mora biti, zato što će se oni pečenjem razići malo u širinu, pa da se ipak ne bi baš dodirivali. Nakon toga vidjet ćete kako izgleda i naravno ostanite s nama. I evo, nakon 20 minuta naša peciva su gotova. Vidite kako izgledaju kada se ispeku. Upravo ono kao što sam vam rekla, kada smo ih uvaljavali u onu palentu, lijepo su se raspucala. Izgledaju kao nekakvi mali mini kruščići. I upravo to i jesu. Peciva su iznutra mekana, izvana su fino krckava, vidite da su se i sa donje strane lijepo zapekla, a upravo ova palenta im osigurava baš još onako jedan dodatan štih. Evo, čisto da vidite kako izgledaju iznutra. Evo ga. Trgaju se, mekana su, prefina. Vruće, pa sada neću baš i probati. Ipak ću sačekati da se ovo sve skupa malo uhladi. Znači, ova peciva su vam idealna u situaciji kada kod kuće nemate niti malo kvasca, ostanete i bez kruha, a na primjer skuhate nekako fino varivo uz koje je savršeno paše onako umočiti malo kruha. Pa onda napravite ova peciva, gotova su, evo vidjeli ste sami, jako brzo, za svega pola sata. Također kada se ohlade možete ih koristiti baš kao nekakve obične kifle, prerezati po dužini, napraviti sendvič, namazati ih sa nekakvim finim maslacem, sa domaćim pekmezom, ma mogućnosti je jako puno. Ja se nadam da ćete probati peciva napraviti što prije, da će vam se svidjeti. Pišite mi u komentarima da li ste zadovoljni, kako vam je ispalo i budite uz recipeci i neki sljedeći put. A kako biste uvijek dobili informaciju o novom receptu, pretplatite se na recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono za primanje obavijesti. Vidimo se!